Ja imam podršku, znači potihnu podršku ljudi koji su u gradskom vijeću, koji su vijećnici HDZ-a i koji me podržavaju, koji me čestitaju na nekim potezima koje smo učinili u gradskoj upravi, znači tim ljudi. Ali zbog stranačke stege ne smiju. Zbog jednog pojedinca oni ne smiju to jasno iskazati. Ili kroz eventualno donošenje odluka na gradskom vijeću. Taj pojedinac je? Pa predsjednik HDZ-a, Petar Mlinarić. Sad vi ste političar, recimo primjer jedne stranke i netko je druge neke stranke. I vi sad zbog stranke ne možete biti suglasni u zajedničkom interesu svog grada Vukovara. Pa taj Petar Mlinarić je išao. Znači, u isti klub igrat nogomet u kojem sam ja igrao nogomet. Mali nogomet smo igrali u istom klubu, znači imali smo ligu malog. Radili u istoj tvornici. Znali se, poznavali se. Bili na istom mjestu kada smo zarobljeni, kad smo ratovali, znači u tvornici Borova. Bili u istom logoru i vratili se živi i došli u tu situaciju i samo nas je. Znači što je to sad što nas je podijelilo? Pa trebali biste do kraja života imati tako čvrste međusobne veze da vas ništa ne može. Pa to je meni nejasno kako ljudi neki mogu doći u tu situaciju da ne budu, da im to što treba biti svetinja na neki određen način, da to bude čvršće od neke stranačke stege. Mi smo prvi grad u Hrvatskoj koji je kroz akciju Solidarnost koju sam ja pokrenio, jer smo i najveće bogatstvo je Vukovaraca, što znamo da ste vi Vukovarac, djelomično. Što znamo tu ljubav svih ljudi u Hrvatskoj koji žive prema Vukovaru. Znači, gradonačelnici svi koji su prihvatili tu akciju Solidarnost, mi smo dobili 106 stipendija za svoje stipendiste u gradu Vukovaru. Mi to nismo mogli jednostavno isfinancirati svog proračuna. Zaposlili smo asistente u nastavi kroz humanitarni koncert koji sam spomenuo, Kemala Montena, gdje znači naša djeca koja redovno pohađaju nastavu, a invalidi su, imaju sada asistente. Samo se o tome pričalo da bi to bilo dobro. Znači nije ministarstvo niti bilo koje drugo iznašlo sredstva za tako nešto. Mi smo to ostvarili u gradu Vukovaru. Znate koliko djece u gradu Vukovaru čeka na vrtić? Ne zato što ih nema, to je naše bogatstvo, ima ih. Ali smo sve smjestili. Jer je bio moto. Dičelja nije su bijesna, nije ni kuća tijesna. Baš me briga. Pa ste napunili vrtiće ko zatvore? Što nije, neki... nema veze, ali smo napunili i postoje i to su i roditelji su zadovoljni, djeca i odgojitelji. Čak što više ne kršimo nikakove norme. Europa financira neke projekte bilo koga sa određenim postotkom. Kaže, mi ćemo financirati određen projekat koji imate, koji odaberete i sve ostalo, da li će to biti 60%, 70%, 80% ili 90%, vi trebate dodati 10, 20, 30. I netko se dosjetio, kako ćemo mi doći u tu situaciju učiniti manje sposobnim, da se ništa u principu gradu Vukovaru nešto ne desi, što gradonačelnik, odnosno što je gradsko vijeće u proračunu usvojilo, da se to ne ostvari jer će taj gradonačelnik onda biti uspješan jer je to dobro. I odlukom upravnog odbora fonda, koju čine, znači predsjednik upravnog odbora fonda je gospodin Pankretić, po funkciji župan, gradonačelnik i dva člana upravnog odbora HDZ-a, gospodin Mlinarić, saborski zastupnik i Damir Barna. I sad gledajte, iznenađujuće da za dva dana treba da bude sjednica upravnog odbora fonda i da fond dobija prijedlog financiranja projekata iz grada Vukovara. Uvijek je bilo svake godine da je to otprilike 20 milijuna kuna da grad Vukovar predlaže projekte, a 20 milijuna fond. Mada mi ni to nije jasno zašto je to tako, neko nametnuo, ali o tom potom. I to je odluka gradskog vijeća. Čak i gradsko vijeće zatražilo svojom jednoglasnom odlukom od fonda da se financiraju projekti 30 milijuna kuna. Mi smo došli u tu situaciju kroz tu odluku upravnog odbora da su projekti koji je grad Vukovar predložio razvrstani u različite kategorije, pa iz toga fonda da bi mi ostvarili 20 i ne znam koliko milijuna, mi trebamo svojih novaca utrošiti 11 milijuna kuna. A to nemate. A to nemamo. Znači netko je lukavo, perfidno donio takvu odluku da bi grad Vukovar ostao bez projekta koje je u proračunu predložio. Je moguće da je to zato da onda kažu, evo, kad ste birali ovakvog nesposobnog gradonačelnika. Pa to već govori predsjednik HDZ-a. Ima jedan restoran na obali Dunava, mi ga zovemo Dom tehnike. Pa to je restoran moje mladosti. Ali se sada
Znači, to je državno vlasništvo. Iz fonda 2,5 milijuna kuna mi izdvajamo umjesto za ceste, za kanalizacije, za ljude, za one potrebe koje su. Mi izdvajamo 2,5 milijuna za obnovu tog restorana koji će danas sutra netko kupiti, privatizirati i napraviti, da ne kažem, ma to su budalaštine. Direktor Hrvatskog radija Vukovara čovjek bio koji je protuzakonito neko držao da je VD 3 ili 4 godine. Držati čovjeka koji je, znači možete nekog držati VD 6 mjeseci, ako je dobar onda ga imenujete ili ne imenujete, bilo što. On je bio više od tri godine VD. Jer nisam imao ništa protiv. Da taj čovjek koji je branitelj i sve ostalo, koji je stvarao taj Hrvatski radio Vukovar sa drugim djelatnostima, ne željeći se petljati apsolutno nikakvu politiku, uređivačku ili bilo što drugo, da taj čovjek samo konačno u okviru zakona, ili je to bilo protuzakonito, da on bude već konačno imenovan ili se i dokazao kroz, recimo, svoju sposobnost. Pa taj isti direktor, VD direktor, izveo taj radio iz krize. Bivši gradonačelnik je Štengl, znači, zato otpustio neke ljude, gdje su, koji su godinama što nisu radili, utužili Hrvatski radio Vukovar i dobili su otpremninu cirka milijun kuna. Pa zamislite sad da vaša televizija dobije ovrhu na milijun kuna. Taj VD direktor je izvukao taj Hrvatski radio Vukovar da ne bude blokiran, nagodio se, ljudi su vraćeni na posao i s njima je napravljena nagodba i on je taj problem riješio. Pa već samim tim dokazuje da čovjek menadžer, a urednici koji uređuju određene stvari rade svoj posao. Nije svima stalo da to tako funkcionira. E sad gledajte, i sad je došao u tu situaciju. Ne, ja sam izgubio izbore. Sad su mi svi krivi u Vukovaru. Svi su krivi, svi su sumnjivi. I on je kriv za nešto. Ja ga moram smijeniti. A to je ta paralelna vlast. I koga? Ni manje, ni više, nego jednostavno želim rođaka svoje žene. Ja sam privatno razgovarao sa gospodinom Palarićem ljetos, znači u 7. mjesecu kad smo se sreli na otoku Hvaru. I pitao sam ga, dobro gospodine, sad ste ustavni sudac, sad više niste onaj koji ste bili, sve ostale. Recite mi, molim vas, zašto je to tako? Zašto to nije jednostavno kako treba? Pa nije problem. Nije problem u meni. Ja samo želim da oni koji su me birali, znaju koje su moje ovlasti. Znači ja u trenutku kad sam postao gradonačelnik, ja nisam imao ovlasti da učinim neke stvari koje bi ja učinio i koje su možda građani očekivali od mene. Znači imate možda situaciju da se svjesni toga da neki ljudi koji su bili samo po političkim funkcijama negdje imenovani, da su nesposobni da rade svoj posao. I sada dolazite u tu situaciju, građani očekuju da vi napravite prave poteze, možda imate prave ljude ili sve ostalo, znači te neke promjene, vi to ne možete učiniti zbog toga što se to desilo. I ja pitam njega, on kaže, čujte, ja sam to htio završiti, ali mi je rečeno da se na tome stane. Po prvi puta u gradu Vukovaru se desilo da je na svečanoj sjednici bio predsjednik države i predsjednica vlade i bio potpredsjednik gospodin Šeks Hrvatskog sabora. Samim tim što su bi nazočili to, ja sam ih upoznao i dajem vama isto. 12 godina nakon rata, nakon što se desilo stravično zločin, najveći zločin u gradu Vukovaru, Vukovarci su odlučili kako će živjeti u miru i toleranciji. Ali samim tim što su oni bili na toj sjednici, ja sam ih pozvao na jedinstvo da se bar ujedine ako su toliko razjedinjeni u ime Vukovara, za Vukovara.